Dobrodošli nakon malo dužeg vremena u još jedan Fakat podcast. Nadamo se da ćete sa nama ponovo proživljavati nove zanimljive i interesantne teme. Zato za početak stisnimo like i krenimo u današnju misterioznu temu. Osim što je okrutna, hladna i nepristupačna, znamo da je Antarktika neistražena i oduvijek jako zanimljiva za proučavanje istraživača i ostalih entuzijasta. Sad dobro pogledajte ovaj sljedeći video koji se nedavno pojavio na internetu i počeo golicati maštu istraživačima i ostalim ljubiteljima Antarktike, a navodno je snimljen upravo nedavno. Kažete na ovo. Nedavno se otkrio ovakav jedan veliki, misteriozni tunel. Znanstvenici na prvu govore da je ovo moralo biti djelo nekog velikog stvorenja ili neke velike i nama strane tehnologije. Međutim, što vi mislite? O čemu se tu radi? Obrađene linije ukazuju na to da je sam ulaz u tunel obrađen sa nekim strojem ili je nešto uletilo i napravilo ove linije. Najžešće teoretičare zavara govore da je čak mogao UFO uletiti kroz ovaj tunel, to jest uletiti u planinu i za sebe ostaviti ovakav trag linija. Ostale teorije govore o tome da je ovo mogao biti ulaz u takozvanu šuplju zemlju ili ti mitsku Agartu. Ako je nešto napravilo ovako velik tunel, to nešto je također moralo biti jako veliko. Kako god, ovaj tunel i dalje ostaje misterij. A s obzirom da je video snimljen nedavno, ovo zaista ostaje veliki upitnik i zagonetka. Zbog samih linija izgleda kao da je nešto prošlo i napravilo rotaciju u ovom tunelu. Zato su neki znanstvenici uvjereni da ovo nije moguće da bude ostavljeno od strane ljudske ruke, to jest da ovo nije napravljeno sa ljudskom tehnologijom. Što vi mislite? Da li je čovjek mogao napraviti ovakve tunele? I što se nalazi duboko u njima? Da li je moguće da nas ovi tuneli vode u neke druge svjetove, u mitsku zemlju, Agartu ili šuplju zemlju, ili možda čak i u neke paralelne univerzume? Što mislite? Da li je to moguće? Jer vidimo da se svaki dan otkriva sve više i više ovakvih misterioznih stvari. I takve stvari postaju svakodnevne i uobičajene u današnjim mainstream medijima. I ljudi polako navikavaju na ovakve, u najmanju ruku, čudne stvari. Jer ako se već dobro zna da navodno čak oko 90% svjetskih mora i oceana nije otkriveno, zar stvarno mislite da je čovjek otkrio svaki kutak i svaku površinu, špilju, planinu ili dolinu na ovoj zemlji? U to stvarno ne možemo biti sigurni. I koliko toga je neotkriveno? A dok mainstream mediji, NASA i ostali i dalje pričaju o otkrivanju svemira i naseljavanju Marsa, koliko toga na Zemlji još nije otkriveno? To je ono što se zaista moramo zapitati. I to je ono što nas vuče ovakvim misterioznim i čudnim stvarima. Da ih dalje istražujemo i zanijemo se za njih. Jer za one koji su gledali naše ranije videe, sjetimo se američkog admirala Richarda Byrda, koji u veljači 1947. godine, neposredno prije odlaska na putovanje preko sjevernog pola, izjavio: "Volio bi vidjeti zemlju iza pola. To je područje središte velike enigme." Prema nekim mišljenjima, vjeruje se da je tijekom ljeta admiral Byrd išao preko sjevernog pola, a preko radija je rekao da snijeg nije bio snijeg, nego ogromna područja s planinama, šumama i vegetacijom, zatim ogromna jezera te rijeke sa životinjama koje su izgledale kao mamuti. Dakle, sve to upućuje kao na neku skrivenu zemlju koja se nalazi daleko iza antarktičkog leda. Također, admiral Byrd je prije smrti rekao da je postojala zemlja iza pola koja je bila začarani kontinent na nebu, takozvana stalna misterija zemlje. To su riječi admirala Byrda prije smrti. Prema drugim teorijama,
ta zemlja bila je legendarni dom nevjerojatne izgubljene civilizacije. Mogućnost da je zemlja šuplja i da joj se može pristupiti preko sjevernog i južnog pola, te da tajne civilizacije cvjetaju unutar nje. Ove teorije potakle su maštu ljudi kroz sva ova desetljeća. A da priča bude još zanimljivija, pobrinuo se kartograf Heinrich Beran, za kojeg se vjeruje da je napravio zemljovid koji prikazuje ulazak u unutarnju zemlju, takozvanu kraljevinu Agartu. Na tom se zemljovidu navodno može vidjeti antarktički kontinent bez njegovog debelog sloja leda. Ali najzanimljiviji detalj je upravo prisustvo podvodnih prolaza koji se protežu preko cijelog kontinenta, te se čini da se približavaju točnoj lokaciji koja je identificirana kao otvaranje prema šupljoj zemlji ili ti takozvanoj unutarnjoj zemlji, Agarti. Još jedan znanstvenik, Leonard Euler, matematički genij iz 18. stoljeća, zaključio je da je zemlja šuplja, da sadrži centralno sunce i da je naseljena. I Edmund Halley, otkrivač Halleyjeva kometa, također vjerovao da je zemlja iznutra šuplja, te da ima čak tri sloja. Nedavno je otkrivena i mapa Trećeg Rajha, na kojoj je prikazano nekoliko tajnih prolaza kojima su se koristili njemački brodovi za pristup tajanstvenim podzemnim područjima, kao i kompletna mapa obje hemisfere te misteriozno kraljevstvo Agarte. U pismu koje je navodno napisao Karl Unger, jedan od članova posade njemačkog broda, navodi se da su stigli do unutrašnjosti zemlje, te da nisu razmišljali o povratku. Navodno su ovo sve priče poduprte brojnim otkrićima, a nedavno su znanstvenici otkrili veliki ocean vode unutar zemljenog okretača, te su istakli da je riječ o velikom vodenom takozvanom tankeru koji bi čak tri puta mogao napuniti oceane na zemlji. U sljedećim našim videima obradit ćemo ovu temu malo pomnije. Do tada, lajkajte ovaj video ako vam se svidio i pretplatite se na naš kanal za nove zanimljive videe. Lijep pozdrav od Fakat podcasta.